Hvala lijepa poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani državni tajniče sa suradnicom, kolegice i kolege. Najprije o razlikama između prvog i drugog čitanja zakona. U dokumentu koji je objavljen uz ovaj konačni prijedlog zakona navodite kako je predlagatelj na vlastitu inicijativu u konačnom prijedlogu zakona izvršio određene izmjene, pa u te izmjene uvrštavate primjerice izmjene u članku 51. stavka 1. točke 4. kojim ste u prvom čitanju htjeli ograničiti preuzimanje viškova električne energije proizvedene iz obnovljivih izvora na one krajnje kupce s vlastitom proizvodnjom i korisnike postrojenja za samoopskrbu čija priključna snaga u smjeru isporuke električne energije u mrežu ne prelazi 80% priključne snage u smjeru preuzimanja električne energije iz mreže. Pa nije to predlagatelj na svoju inicijativu promijenio. Osobno sam u ime kluba SDP-a upravo to i tražila. Kolega Daus je bio blizu, odnosno na sličnom tragu što se tiče te izmjene. Što se tiče vaše promjene, ne samo da niste samo inicijativno promijenili, nego ste zapravo odustali od promjene jer je ovakva odredba već bila definirana zakonom iz 2018. a vi ste ovim zakonom htjeli napraviti korak unazad i tražiti da mali plate naknadu od 100%, a da prihvate korist od 80%. Da ne govorimo o negativnim reperkusijama koje bi to imalo na poticanje u postizanju cilja od 36,6% obnovljivih izvora energije do 2030. godine. Dakle, nije sramota reći, klub SDP-a je predložio, eto mi smo nešto i prihvatili, ali nema veze tko je predložio, jeste li samo inicijativno, zaista sam iskreno zadovoljna da ste ipak se vratili na onu prvotnu verziju zakona. Što se tiče primjedbi koje navodite kao one koje niste prihvatili i obrazlažete razloge zašto ih niste prihvatili, moram sa žaljenjem konstatirati da su ostale neprihvaćene sve moje primjedbe koje sam uputila, odnosno dala na Odboru za zaštitu okoliša, kao i one u raspravi u ime kluba SDP-a, izuzev ove o kojoj sam malo prije govorila. Tako ovaj zakon, nažalost, neće ispuniti svoje ciljeve, a ostat će suprotan i direktivi EU, barem u dijelu gdje se EU opredjeljuje za građansku energiju, jer će i dalje naprosto pogodovati velikima, a štetiti malima. I dalje je ostala u članku 51 odredba mjesečnog obračuna električne energije umjesto godišnjeg, a kako sam govorila i prilikom prvog čitanja, poznato je da je veća proizvodnja u sunčanim mjesecima, kada istovremeno i manja potrošnja u odnosu na one nesunčane, ako govorimo o solarnoj energiji. Osim toga, i dalje se malim proizvođačima naplaćuje poticajna naknada, iako već proizvode električnu energiju iz obnovljivih izvora. I naravno da mi je nelogično to da su oni već svoj doprinos i dali samom tom proizvodnjom, a sad još doprinose i plaćanjem te poticajne naknade. U ovom kontekstu se predlagatelj sjetio zaštititi ili pomilovati samo poduzeća koja upadnu u neku poslovnu krizu, a što se tiče građana proizvođača električne energije iz obnovljivih izvora, predlagatelj nema takav senzibilitet. U cijelom zakonu ono što je najzanimljivije, naravno, je ono što se, odnosno dio zakona koji se odnosi na program državnih potpora. A zanimljivim su ga učinili rezultati dosadašnjih potpora koje nisu išle in favorem građanima Republike Hrvatske koji te potpore financiraju, nego in favorem pojedincima kojima je to netko dozvolio iz džepova tih istih građana. I to i dalje ostaje problem u zakonu. Baš zbog toga ostajem pri stajalištu koji sam iznijela i na Odboru za zaštitu okoliša i prirode po pitanju formulacije iz članka 16 stavak 3 koja kaže da se programi potpora za električnu energiju iz obnovljivih izvora oblikuju tako da, između ostalog, osiguraju da proizvođači energije iz obnovljivih izvora uvećaju svoje tržišne prihode. Možda je nezgodna formulacija, ali zaista se bojim naprosto nedovoljno jasnih formulacija, možda zaista nije loša namjera i ne trebamo se ničeg bojati, ali eto, ja volim da je sve čisto crno na bijelo i da nema nekakvih dvojbi u kojima se može plivati i u smjeru u kojem građanima, zapravo onima koji plaćaju, sve to odgovara. Dakle, cilj potporama treba biti poticanje što veće proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora, ali uz što manje poticaje, odnosno namete građanima. A udio premijske potpore povlaštenim proizvođačima u njihovom ukupnom prihodu od prodaje električne energije treba biti, naravno, što manji.
Ne zaboravimo da ti isti proizvođači, a govorimo o velikim proizvođačima, a posebno me tu žuljaju proizvođači energije putem vjetroelektrana i geotermalnih izvora, naravno iz već poznatih razloga, ogromnih afera, korupcijskih afera, imaju poticajne ugovore i sa HBOR-om koji preko komercijalnih banaka omogućuju vrlo nisku kamatnu stopu za ovakve projekte, dakle neka preuzmu pravi poduzetnički rizik ako se već nazivaju poduzetnicima, kao što to čine proizvođači primjerice u Njemačkoj. Pa ne može povlaštena cijena u Hrvatskoj biti zadnjih 5-6 godina između 90 i 110 eura, a tržišna 50. Znate kako je u Njemačkoj? 49 eura. U Srbiji je 55 eura, evo najnovija informacija. Kod nas, rekao je državni tajnik, 58. Nadam se da će zaista to tako biti, to ćemo još vidjeti. Bit će to i dovoljno, više nego dovoljno za velike, s obzirom da znamo da je investicija u velike vjetroelektrane oko 700 tisuća eura po megavatu, a recimo u male solare je oko 1 milijun eura po megavatu, dakle 30% skuplja investicija za one male u startu. Ovakvim zakonom u svakom slučaju mali plaćaju i naknadu za obnovljive izvore, a plaćaju i razvoj mreže za velike. Malima mreža ne treba, treba velikima, barem ne u tom obimu, znači razumijete što govorim. Malima ne trebaju ni poticaji, trebaju velikima. Malima treba samo pravedan sustav da se od njih ne uzima da bi se dalo velikima. To je ono čega se bojim. U članku 18, kao što sam rekla u svojoj replici državnom tajniku, ministarstvo se obvezalo da revizija potpore neće biti nauštrb prava koja su već dodijeljena niti nauštrb gospodarskoj održivosti projekta. I to je u redu sa one pravno-formalne osnove, ali ponovit ću još jednom, bila bih sretnija da se ministarstvo obveže da potpore neće biti nauštrb onih koji osiguravaju sredstva iz kojih se one generiraju, a to su građani, i naravno da i dalje zastupam stajalište da bi revizija programa potpora, ne ugovora, programa potpora trebala biti češća nego je to 5 godina, i neću prihvatiti tako jednostavno objašnjenje, 5 godina je preveliki rok. Klub SDP-a i dalje stava da je u zakon potrebno ugraditi odredbu koja će osigurati da se iz sustava poticanja tržišnom premijom ili zajamčenom otkupnom cijenom izuzmu velika proizvodna postrojenja, odnosno velike elektrane obuhvaćene uredbom o kvotama. Ovime će se spriječiti netransparentnost i koruptivne radnje u ovom području. Također će se povećati proizvodnja električne energije na mjestu potrošnje, govorimo o zgradama, OPG-ima, mikropoduzećima, malim ili srednjim poduzećima i komercijalnim objektima. A upravo su oni ti koji plaćaju naknadu za obnovljive izvore energije i pune proračun hrvatskog operatora tržišta energije. Te velike elektrane zapravo i ne mogu biti poticane na račun građana Republike Hrvatske, već moraju biti na tržištu kao i u drugim zemljama Europske unije. Ja ću tu navesti samo nekoliko podataka. Od 744 megavata vjetroelektrana, primjerice naš HEP je izgradio jednu jedinu u Korlatu, 58 megavata. Sad se doduše otvara još jedna, ne HEP-ova naravno, nego kineska od 156 megavata, a samo ta vjetroelektrana zauzima preko 50 km kvadratnih hrvatske površine, odnosno hrvatskog teritorija. Pa makar da je HEP kao javna tvrtka iskoristio sredstva građana koja itekako prikuplja i izgradio svoju, odnosno njihovu vjetroelektranu svih građana, jer je HEP i dalje javno poduzeće ako se to u međuvremenu ne promijeni. Ne, mi sredstva građana dajemo pojedincima, i to domaćim i stranim pojedincima koji se preko leđa naših građana bogate, dajemo i hrvatski teritorij, a istovremeno HEP ostvaruje između 1,5 milijardi do 2 milijarde kuna dobiti. Dakle, HEP ima viška novaca, ali cijene struje ne smanjuje, dapače povećava. Pa ja ću samo navesti činjenicu da evo i ja sam u jedinici lokalne samouprave za opskrbu električnom energijom ove godine dobila ponudu HEP-a, naravno na javnom natječaju, koja je gotovo dvostruko veća nego je to bila prethodna ponuda. Dakle, itekako će cijene električne energije rasti, rast će i one za kućanstva, odnosno za građane, nemojmo obmanjivati javnost. Međutim, HEP-u treba ovako velika dobit, ne da ulaže u smanjenje uvoza električne energije, nego da sponzorira svoj PR, naravno da ga se ne istražuje i ne propituje. I u ovom zakonu priznajemo da je najvažniji izvor sredstava za isplatu tih poticaja upravo namjenska naknada za obnovljive izvore energije i kogeneraciju. Paradoksalno, to plaćaju svi građani Republike Hrvatske koji plaćaju račune za struju, plaćaju i oni koji nemaju s čime platiti tu istu struju.
Plastično, država te iste naknade troši na čudnovatim načinom dodijeljene povlaštene uvjete velikim proizvođačima umjesto da tim istim građanima vrate ono što su oni platili i preplatili. Klub SDP-a ovakav zakon koji pogoduje velikima na štetu malih neće podržati. Hvala lijepa.